Ministre, danas je počela online nastava, nastava na udaljenost u našoj županiji. Jutros je bilo zabilježeno nekih problema s ulaskom na web stranicu. Evo, kako protiče danas taj prvi dan? Evo, kao što ste i sami rekli, cijeli tjedan rada po 24 sata doslovno dnevno. Naši učitelji i profesori su bili pripremili sadržaje za osnovnu školu u potpunosti, za srednju bi bilo sutra, gimnazija i opći predmet u srednjoj školi. Ali vjerojatno zbog većeg broja gledala, tih pregleda, odnosno zbog većeg potraživanja, desio se zastoj u radu. Ja samo molim strpljenje svih učitelja, prije svega djece i njihovih roditelja i svih ostalih. Mislim da će se izići na kraj sa tim stvarima. Uporedo dok smo mi radili ovo, sveučilište u Mostaru ima platformu na kojoj će se svakako svi naši uradci, odnosno uradci prosvjetnih djelatnika u županiji Zapadno Hercegovačkoj će se proslijediti njima. Pa ako se ne osposobi ova web stranica, a ja vjerujem čak da hoće i da neće biti problema, uglavnom moće se gledati na platformi koje ima sveučilište. Recite mi, znači sad neće biti problem nikakav, nevezano koja je školska naknada ili neka druga alfa, tako da jednostavno sad svi mogu, znači, učiti iz jednoga. Jasno, u konačnici nakladnik je nebitan djeci, nebitan je učiteljima, oni će je prezentirati na način kakav su već prezentirali gradivo djeci, znači nakladnik je samo da poveća pristup i opseg svih nekakvih sadržaja koji mogu upotpuniti sadržaj samog sada. Može li ovo biti primjer za ubuduće da ne mijenjamo svako malo te knjige, nego jednostavno da svi imamo iste školske knjige? Ma jasno, to bi svakako bilo dobro. Iako više nakladnika, kako se kaže, gledajući tu nekakvu komercijalnu stranu svega toga i tržišnu, više tih nekakvih nakladnika, bolji su sadržaj, tržišna nekakva konkurencija, uvijek dobro dođe. Kažem, nakladnici, udžbenici su u principu samo pomoć, učitelj je najbitniji. Jeste možda razmišljali o video prijenosu iz učionice, recimo da se organizira? Nismo, mi toliko tehnički pokriveni, nema teorije, sve to je krasno i divno, ali niko nije na ovo računao, više se baziralo na primjer energetsku učinkovitost, infrastrukturu škola i tako dalje, koje računalo da će se desiti ovako kako je, i to je bilo u planu, ali sad sve je padao u drugi plan. Znamo da je u Hrvatskoj malo ranije to krenulo, da li ste imali vremena provesti anketu i vidjeti koliko su učenici, koliko su škole, znači, opremljene za tako nešto poput internetske nastave? Ma ne, mislim, toliko da bi to nešto bilo kvalitetno, nisu svakako bili. Hrvatska je, za razliku od nas, sigurno 3-4 godine ispred, jer su oni, prolazeći pripreme za ovu kurikulsku reformu, imali i takve sadržaje i pomoć od EU pri nabavci tableta djeci i svega ostalog. Njima je se desilo da su, napola spremni za ovu priču škole na daljinu, pa se opet dešava problema tipa pada interneta i tako dalje. A mi, evo, nosit ćemo sa onim što možemo, što predsjednik malo prikaže, i ta nastava, odnosno škola, nije sad najveći prioritet u ovakvom nekakvom stanju, kažem. Djecu ćemo, učitelje koji već rade jedan na jedan sa tim WhatsApp grupama, Viber grupama, oni su u stalnom kontaktu sa djecom, djeci će se davati sadržaj kakav god. A ova, ja vjerujem da će ova platforma u Mostaru, koja ima jaču tehničku podlogu, pokrit i naše područje i područje svih županija koje rade po hrvatskom nastavnom planu. A mogu li razrednici i profesori kontrolirati koji učenici ne prate online nastavu? Evo, na kraju, kako će se konačno oni ocijeniti s obzirom da se ova situacija mogla protegnuti do kraja školske godine? Slušajte, ocijenili su se učenici 92. Tako će i sad. Nek se niko ne sekira zbog nastave. Stvarno imamo puno većih problema nego što je ova nastava na daljinu. Može se samo reći roditeljima da se pozabave sa svojom djecom, pa da oni, mimo svih upita,
ovakvih ili onakvih, bilo kakvih zadataka, bilo to s platforme sa sveučilištom ostavio ili ako se osposobi ova web stranica naša. Znači, roditelj nek radi s djecom kako misle da je najbolje. Sad je u svakom slučaju najbitnije zdravlje djece pa svih ostalih nas. Hvala.